gospodar brzine. Čudovište iz lagune Sombra. O, Rio 500, bila je strašna utrka. Da, morat ćemo napraviti mjesta na polici za pehare. Naš Mah 5 je zbilja nepobjediv. A kakav je tek karneval. Nisam imala pojma da je Rio de Janeiro tako uzbudljiv. Pa, što uopće radimo u ovoj groznoj prašumi? Ma daj, Sparky. Obećali smo Popsu da ćemo posjetiti njegovog starog prijatelja Martina Holta. Nema ni asfalta. Doktor Holt i njegova žena Kate godinu dana ovdje proučavaju domorodačke biljne lijekove. Nema ni hamburgera. U ovim je prašumama otkriveno mnogo ljekovitih preparata. Ni kablovske televizije. Nazvat ću glavnu bazu doktora Holta i javiti da dolazim. Možda nam nađu koji hamburger sa sirom. Mobil 5, doktoru Holtu. Javite se. Čudno, nitko se ne javlja. Možda istražuju po prašumi? Pitaću Popsa. No dobro, Sprajdl. Rekao sam ti da se ne zafrkavaš s tim raspršivačem boje. Nisam li ti rekao da može eksplodirati? Pogledaj ovo. Mobil 5, istraživačkom centru Mah. Javite se. Pops pri aparatu. Što se događa, Speed? U logoru doktora Holta nitko nam se ne javlja. Slušaj, Speed, ja nemam sada vremena za to. Zašto? Što se dogodilo? Pa, moglo bi se reći da su mi ruke slijepljene. Nikog nema. Hajdemo doma. Ma daj, Sparky, otkrićemo kamo su otišli. Wow, gle koja ljigava laguna. Kao na filmu. Sve ovo izgleda kao nešto s filma. Speed Racer. Hvala Bogu što ste došli. Gospođo Holt, što se ovdje događa? Gdje je doktor Holt? Moj muž je nestao u prašumi gotovo prije 2 tjedna. A gdje su svi ostali? Imali su vodiče iz obližnjeg grada. Pobjegli su od straha. A što ih je prestrašilo? Što? Nešto iz lagune Sombra. Zove se Koruku. Koruku? Što je Koruku? To je biće iz praznovjernih legendi domorodaca. Moramo porazgovarati s domorodcima ako želimo naći doktora Holta. Slušajte me dobro, vas dvojica, za 3 sata dolaze mi neki poslovni ljudi, uglednici iz velikih tvornica automobila. Ponudit će mi otkop novog dizajna amortizera, a ovo neće ostaviti dobar dojam. Bez brige, Pops, jajčin čipa, spremit ćemo nered. Toga sam se i bojao. Molim vas, pokušajte ne napraviti još veći nered. Bez brige, Pops. Nećemo. Propao sam. Moram na kopno po sredstvo za uklanjanje boje. Usput ću ove rezervne dijelove odnijeti u podrum. Zaglavilo se. Brava se zakočila. Baš zabavno, Čim. No, ni izdaleka kao kad je eksplodirala boja. Čuješ li me, Sprajdl? Zaglavio sam ovdje. Baš savršeno. Ovdašnje se pleme zove Oranije. Podučavali su Martina o ovdašnjim lijekovima. Koruku je legenda. No, vodiči su se vrlo prestrašili. Imam predosjećaj da to ima veze s nestakom vašeg muža. Oni su potomci Indijanaca Maja. Živjeli su pokraj piramide koju su izgradili njihovi preci. Tko bi izgradio piramidu usred močvare? Izgrađena je prije više tisuća godina. U međuvremenu se u laguni štošta promijenilo. Pozdrav, Zuno. Ovo su moji prijatelji, žele doznati sve o Koruku. Vrlo ću im rado pričati. Koruku je vodeno biće.
Riba koja hoda poput čovjeka, čuva naše zlato smješteno u tajnoj komori u piramidi, duboko u vodi. Vi se ne bojite Kurukua? Naravno da ne. Zašto bismo ga se bojali? On nas štiti. Osim toga, svatko može biti Kuruku. Molim? Kad nestane potreba za Kurukuom, izabere se osoba čije se tijelo preobrazi u tijelo Kurukua. Hoćete reći da netko postane Kuruku? Kako? To se ne smije znati. Sad moram ići. Kate Holt i njezini novi prijatelji previše su se približili mojoj operativnoj bazi. Vrijeme je da ih prestrašim. Ne razumijem. Domoroci vole Kurukua. Pa zašto je onda prestrašio one vodiče? Možda bi se i ti bojao Kurukua da si ga vidio. Pa ne postoji Kuruku. Ne može ga biti. Ovdje se ipak događa nešto jako, jako čudno. Oh, ti dečki se previše zabrinjavaju. Čekajte malo, gdje je Trixie? Možda je zaspala u onoj ležaljci. Trixina štoperica. Nestala je. Očistili smo svu boju. Hajde da sad bacimo ovo smeće. Bit će teže nego što sam mislio. Dobro sam napravio ta vražja vrata. Stvarno misliš da je Kuruku oteo Trixi? Ili on, ili netko koga dobro imitira. Oh, Speed, to je nevjerojatna glupost. Kuruku je samo mit. Kate, mislim da bi tvoj mit rado porazgovarao s tobom. Mama me nije rodila da budem večera nekom čudovištu. Dovedi ga meni. Stvor je odnio Sparkija! Što ti i onaj stvor želite od mene? Ne radi se o onome što želim, nego o tome što ne želim. Ne želim da njuškaš uokolo i da me gnjaviš. I ne želim ni da se razbrbljaš o ovome. Porky? Baš da se ovdje sretnemo. Upravo sam usred vrlo osjetljive operacije. Nadam se da je moj zeleni suradnik otirao sve Holtove pomoćnike. Sad moram paziti da se vi i vaši prijatelji ne petljate u moj vrlo važan posao. Dođi, imam još posla za tebe. Otišao je u grad po neke stvari i još se nije vratio. Slušaj, Spridle, hitno trebam neke informacije iz glavnog računala. Možeš li mi pomoći? Da, rado, ali ne znam kako to radi. Pritisni traženje za Oranija Indijance i prijenos. Daću sve od sebe. Što je to? Orangutani? Ma ne, hoću Indijance Oranija. Čuješ li me, Spridle? Spridle! Na mlađu braću nikad ne možeš računati. Pregledat ću lagunu. Rekla si da se taj Kuruku tamo mota, ha? Zar u autu? Upotrebit ću hidromod.
O, mutne neke vode. Ej, podnožje Oranijske piramide. Izgleda kao nov ulaz. Tragovi, a baš i nisu ljudski. Čini se da je netko preuređivao piramidu. Ovo je sigurno ulaz u tajnu komoru s blagom. Zapeo sam! Automatska dizalica! Stari Zuno rekao je da Koruku čuva njihovo zlato, a ne da ga krade. Nisi pomislio na to da je taj stvor možda samo čovjek u gumenom odijelu? Ako jest, onda je najsnažniji na svijetu. Zamalo da prepolovi moj auto. Ja sam našla nešto što bi moglo biti ključ svega ovoga. Dođi. O, ovuda je prošlo nešto vrlo golemo. Ovaj je put poravnao neki strašno moćan stroj. A tvoj Koruku nema veze s tim. Moram doznati pozadinu svega ovog. Sprajdl će mi dostaviti podatke, uvjeren sam u to. A ja želim znati kamo vodi ovaj put. O, gdje je Pops? Oni će direktor uskoro stići. Javi se, Sprajdl, hitno je! O, još i to. Odmah trebam one podatke. Već sam ti poslao. To su bili pogrešni podaci. Dobro me slušaj. Idi do kompjutera i utipkaj A-U-R-A za Oranije. Prije ću ja pasti u nesvijest nego se ova vrata razvale. Pa jasno, upotrijebio sam snagu, a ne um. Dobro, sad pošalji. O, sad moram ići. Tako bilo tko može postati Koruku. Oranijsko zlato. Pa naravno. Ne očekuješ valjda da ukradem neku sitnicu? Karlo Turko. Mogla sam pretpostaviti da stojiš iza ovoga. Ipak sam ja najveći svjetski osloboditelj od vrijednih starina, draga moja. A ovo će mi omogućiti da budem najbogatiji čovjek na svijetu. Strpaj tamo s ostalima. Nemoj oklevati iz gradije. Slušaj me, rekao sam. Kate, pričaj nešto čudovištu, probajmo se približiti. Zašto? Kakve će grozne koristi imati od toga? Zato jer je taj stvor tvoj muž. Nemoguće. Starac je rekao da svatko može biti Koruku. Imaju biljni napitak koji čovjeka može pretvoriti u to. A ti si ga dao doktoru Holtu, zar ne? Sjajan zaključak. Holt sjajno poznaje Oranije i znao sam da će znati naći ulaz u njihovu tajnu komoru, makar bio ponešto u zaostalom stanju. A biće koje će mi najbolje krasti moralo je biti sposobno disati pod vodom. A Oranije mu vjeruju. Kako si Indijancima uzeo formulu? Nisam. On ju je već imao, proučavao ju je. Zašto mi nije rekao? Dosta brbljanja. Moram se vratiti u civilizaciju sa svojim zlatnim plijenom. Uništi ih. Oboje! Daj ga, okuvratni kontrolira! Skini ga! Skini ga! Ej, nemoj me gledati.
Nećemo ga moći slijediti kroz ovu prašumu. Moramo zaustaviti Turka. No najprije moramo naći Sparkija i Trixie. Speed, kako si prošao pokraj onog čudovišta? Poslije ću ti objasniti. Sad imamo puno posla. Hajdemo. Turko ne smije pobjeći s oranijskim zlatom. Smiri se. Zar nisi vidjela kako mu je vozilo sporo? Lako ću ga stići u svojem mahu 5. Ako ne bude nekih nepredvidivih okolnosti. Kao ove, na primjer. Vidjeli smo te pod vodom u tvojoj željeznoj ribi. Borio si se s Korukuom. Poslao sam ronioce u tajnu komoru. Otkrili su da je prazna. Slušajte, strašno griješite, strašno. Ukrali ste naše tajno blago. Patit ćete zbog toga. Slušaj, Zunu, nismo mi ukrali zlato. No donijet ću ti ga natrag ako me oslobodiš. U redu, ti idi, ali tvoji prijatelji ostaju ovdje. Ne vratiš li se na vrijeme sa zlatom, platforma propasti će ih ubiti. Meni se čini da tim šeljcima treba samo 20 minuta da stignu do nas. Nisam sigurna da Speed može stići. Dobro smo to obavili, Čem. Ali gdje je tata? Oni glavu neće stići. O, stigli su. Moramo se pripremiti za njih. Bolje da te skrijem, ne znam, vole li majmune. Bog, izvolite ući. Ne misliš valjda da me možeš zaustaviti, zar ne? No mogu pokušati. Nije ogrebotine. Ti valjci od maha 5 mogu napraviti gnjeveno meso. Moramo postaviti nekakve zapreke. Ništa ga ne može zaustaviti. No ipak ga malo usporava. Tako je! Divovski valjak povezan je s osovinom. No dobro, Turko, sad si gotov. Uživat ću meljući te u hamburger, mali. Ma nemoj! Žvači ovo! Lupešu, mladi! Nećeš me spriječiti da postanem najbogatiji na svijetu! Pripremi se na veliko razočaranje. Ne! Ne! To je moje! Moje! Domoroci će poslije doći po tebe, Turki. Hoće li netko reći da smo shvatili stvar? I vješala bi bila dovoljna. Speed je uspio. Vraćam vam vaše blago kako sam i obećao. Stvarno smo ti zahvalni, mladiću. Možemo li ti se nekako odužiti? Zapravo i možete. Genijalni Pops ponovno jaše. Sad je 15 do 5.
A oni direktori morali su doći još u 4 sata. Upropašten sam, sve je gotovo. Ovo je kraj. Gospodine Howard, gospodine Fine, gospodine... Vrlo mudra zamisao da vaš sin vodi pregovore. Sprajdel je vodio pregovore. Nećete, znači, kupiti moj amortizer? Nećemo ga kupiti, pa platit ćemo dvostruko. Uspio sam, Pops. Nije loše, ha? Sjajan momak. Da, kako da jest, isti ja. Gdje si, Martine? To sam ja. Kate, sve je dobro. Gdje ste, doktore Holt? Želimo vam pomoći. Sve je u redu, dušo. Sve će biti dobro. Popi ovo ko ruku, prijatelju stari. Napokon završilo je. Glasovi: Nada Abrus, Nedim Prohić, Željko Duvnjak, Igor Nešin i Otakar Levaj. Redatelj Otakar Levaj. Tonska obrada Alfa Film Zagreb 1995.